Visoka škola za poslovanje i upravljanje Baltazar Adam Krčalić visoko je učilište u gradu Zaprešiću koje svojim studentima nudi veoma kvalitetno obrazovanje iz ekonomskih područja. Prva ideja o visokoj školi u Zaprešiću je artikulirana početkom 1998. kada je dr. Vinko Morović bio gradonačelnik grada Zaprešića i imao jednu viziju da nas desetak sveučilišnih profesora koji živimo u Zaprešiću možda možemo napraviti visoku školu. Visoka škola Baltazar Adam Krčalić osnovana je 2001. godine. Škola s ponosom nosi ime po hrvatskom povjesničaru, teologu i pravniku iz 18. stoljeća koji je rođen u Šenkovcu. Pa mnogi bi pomislili da je jedini razlog taj što smo prije 12-13 godina kako je škola osnovana uzeli to ime, ne bili svjedočili činjenicu da je Baltazar Adam Krčalić rođen u malom mjestu Šenkovcu pokraj Zaprešića, no to nije jedini razlog. Kao zagrebački kanonik i rektor Hrvatskog kolegija u Beču ostavio je, ja bih rekao, dubok trag u smislu prosvjećivanja, edukacije, rada s mladima. A ono što je ostavio iza sebe predstavlja jedno vrijedno i znanstveno blago. Riječ je o njegovoj povijesti Zagrebačke prvostolnice i prvoj sintezi, to malo ljudi zna, prvoj sintezi povijesti hrvatske književnosti. I ono što, po čemu ću ostati zapravo zapamćen je da je svoju privatnu zbirku knjiga ostavio hrvatskome narodu, odnosno tada Kraljevskoj akademiji, što će biti zametak fundusa Nacionalne sveučilišne knjižnice. Program studija je moderniziran, uvode se novi predmeti, puni novih znanja, upoznavanje inovativnih ideja i istina. Mi smo dostigavši svoj maksimum 2010. godine postali najveća privatna visoka škola u Republici Hrvatskoj. I ako se usporedi kako mi radimo sa javnim sektorom, onda ćete vidjeti da je u javnom sektoru student brojka. A ovdje je student ne brojka, nego je student naš klijent. Ja bih rekao da je visoka škola Baltazar Adam Krčalić brend danas grada, prepoznata u cijeloj Republici Hrvatskoj sa gotovo 3000 studenata, to je na ponos i diku ovoga grada. Zaprešić je 18 km od Zagreba. A isto tako i Cambridge nije u Londonu, Cambridge je izvan Londona. Studij je zamišljen kao podloga za cjeloživotno stjecanje novih znanja. Ona zanimanja za koje mi obrazujemo u preddiplomskim, diplomskim, specijalističkim studijima, za neka od tih zanimanja postoji značajan interes na tržištu rada, primjerice za menadžere projektnog menadžmenta, ili pak za one koji bi trebali određivati odgovorne poslove u području financijskog menadžmenta. I ovaj smjer menadžmenta u kulturi, koji još do kraja nije prepoznat u Republici Hrvatskoj, može biti također zalog za budućnost, jer kultura kao segment turizma, s kojim se mi toliko dičimo, je u toj mjeri značajna da recimo jedna Velika Britanija zapošljava stotine tisuća ljudi u segmentu kulture i kulturnog turizma i tu imamo značajnog prostora. Za takvo nemilosrdno tržište rada morate ljude apsolutno osposobiti da budu konkurentni. Završit ću s time da smo stekli sve uvjete za prerastanje u veleučilište zato što ovih naših 6 programa i još 4 programa u pripremi i mogućnost e-učenja donosi sada jednu novu fazu u razvitku visoke škole koja nosi i određene rizike, ali isto tako i mogućnost velike ekspanzije. Mnogi zaboravljaju da u grbu naše škole stoji jedan mali latinski natpis koji kaže Scientiae omnes, znanost svima.